potpisali smo ugovor sa rokom izvođenja 12 mjeseci. Nadamo se da ćemo uspjeti to i prije odraditi kako bismo već sljedeću školsku godinu udomili u dječjim vrtićima Varaždin novih 70-ak djece. Cijena između troje ponuditelja, tvrtka Kontura je bila najpovoljniji ponuditelj, ukupna cijena iznosi 1,27 miliona eura plus PDV. Dakle, cijene su nekakvih 70% u te dvije godine u građevini otišle gore. Ovim ćemo malo smanjiti liste čekanja, ali još uvijek se neće do kraja riješiti, zbog toga razmišljamo o sljedećim koracima.